Dobrodošli u novu emisiju. Danas vas vodimo u medicinsku školu. Saznat ćemo što se tamo uči, kako izgleda nastava i kako se učenici pripremaju za pomaganje drugima. Pogledat ćemo kako učenici uče, vježbaju i pripremaju se za rad u zdravstvu. Naši reporteri istražuju što sve rade budući medicinari. Ostanite s nama. Kada je osnovana medicinska škola u Šibeniku? Medicinska škola u Šibeniku osnovana je davne 1947. godine. Znači, sada već ima 79 godina, ali smo i dalje ostali mladi. Prvo se zvala škola za liječničke pomoćnike, pa smo onda mijenjali zgrade, mijenjali smo programe i evo ovdje, u ovoj zgradi smo od 1991. godine i trenutno smo tu smješteni, zovemo se medicinska škola i nećemo dalje. Za koja zanimanja škola priprema učenike? Trenutno u medicinskoj školi možete upisati zanimanja medicinska sestra, medicinski tehničar, zdravstveno-laboratorijski tehničar ili tehničarka, farmaceutski tehničar ili tehničarka i fizioterapeutski tehničar ili tehničarka. Da li učenici imaju praksu na pravim pacijentima? Da, ali prije nego što dođu na prave pacijente, oni prvo steknu teoretska znanja, onda vježbamo u kabinetima kao što je ovaj u kojem se sada nalazimo i tek onda idu u bolnicu ili na druga mjesta gdje vrše praksu i vježbaju uz nadzor svojih mentora. Imate li posebne vježbe u školi? Imamo kabinete kao što je ovaj zdravstvene njege, imamo u školi kabinet za fizioterapeute, imamo laboratorij u kojem laboranti vježbaju svoje. Znači, jako puno vježbi u kojima učenici stiču znanje odvija se u specijaliziranim učionicama. Kako nastavnici pomažu učenicima? Mi smo mala škola i učenici i nastavnici dobro se poznaju jer provode puno vremena zajedno. Tako da su učenici i profesori u stvari jedan dobar tim. Jedni uče, a drugi im prenose znanje. Je li učenje više teorija ili praksa? Pa definitivno više praksa, ali prvo moraju savladati teoriju da bi onda mogli pristupiti vježbi i učenju vještina. Učite li kako razgovarati s pacijentima? To je jedno jako važno pitanje. Mi u školi imamo predmet koji se zove komunikacijske vježbe, gdje učenici uče upravo kako razgovarati i kako pristupiti pacijentima koji mogu biti mala djeca, odrasli ljudi, bolesni ljudi, stari ljudi i jako je bitno kako razgovarati s njima, kako kontaktirati. Također imamo i predmet koji se zove hrvatski znakovni jezik i on je isto izrazito bitan jer pomaže u komunikaciji sa ljudima slabijeg oštećenog sluha, a ono što je jako važno je i to da njega razumiju svi, ne samo oni koji govore hrvatski. Da li sudjelujete na natjecanjima i da li ste osvojili nagrade? Sudjelujemo u natjecanjima i to ne samo u natjecanjima iz struke, natjecanjima iz općeobrazovnih predmeta, tako da smo evo ove godine prvi u latinskom jeziku u cijeloj državi, s tim se moramo hvaliti. Jako često osvajamo nagrade u sportu. U školi ima dosta djece koje se bavi sportom i onda sudjelujemo u natjecanjima, sportskim natjecanjima u kojima vrlo često osvajamo nagrade. Kakvi su učenici kad završe školu, da li su spremni za rad? Naši su učenici potpuno spremni za rad kad završe školu, ali spremni su i za nastavak školovanja. Biraju fakultete koji su srodni njihovoj struci i završavaju ih. Pomaže li škola u traženju posla? Pa u principu ne pomaže, zbog toga što su naši učenici traženi i jako lako nađu posao, tako da evo nismo sudjelovali u pronalaženju njima adekvatnog posla. Što biste rekli po čemu je vaša škola posebna? Učenici koji upisuju medicinsku školu već su sami po sebi posebni jer žele naučiti kako pomagati drugima. Oni rade sa osjetljivim skupinama ljudi, to su mali, bolesni, stari
i pokazuju puno suosjećanja i razumijevanja što im je potrebno u njihovom radu. U medicinskoj školi uče se važne i korisne stvari. Učenici puno vježbaju i pripremaju se za posao u zdravstvu. Bilo nam je jako zanimljivo vidjeti kako sve to izgleda. Hvala svima što su bili dio naše emisije. Pozdrav svima i vidimo se!